Zamisli to kako je kada ti netko zagađuje tvoju okolinu. Priroda ne može protiv toga. Sudbina prirode je u samim rukama čovjeka. Stoga zašto baš ti ne možeš napraviti novu promjenu? Kada bi svaki pojedinac uradio nešto dobro za prirodu, svijet više ne bi bio isti. Budi kreativan i snalažljiv i od svog otpada napravi nešto korisno i ekološki prihvatljivo. Ništa nećeš postići bacanjem otpada u prirodu. Ukoliko nemaš inspiracije i ne znaš što napraviti od svog otpada, služi se internetom. Svaka ideja za recikliranje i ponovno korištenje otpada je dobra. Bitno je samo da se taj otpad ne nalazi u prirodi. Sudjeluj i ti u ovome poticaju nezagađivanja okoliša i učini nešto dobro za prirodu. Priroda ne treba nas, nego mi nju. Zato neka potoci i rijeke budu čiste, livade pune šarenog cvijeća, a šume pune zelenila i šumskih životinja. Čuvajmo šume i polja, ne zagađujmo rijeke i mora. Sadimo cvijeće i drveće jer čista priroda je zdravlje i život. Ljepotom se dičim, ponosan budi i ti. Čuvaj mi vode, zrak, šume i malene stanovnike u njoj. Svaki je od vas dužan brinuti kako ću ja živjeti, jer da bi ti bio zdrav, moraš me čuvati. Suncem sam obasjana, vodama okupana, zelenilom ušuškana, baš kao što majka štiti dijete svoje. I ja sam tebi majka, koja te hrani, koja te od gladi brani. Ne bacaj smeće, odgovoran budi. Pokažite da ste odgovorni ljudi.
Svakoj šumi još jednog zelenog prijatelja daj. Pomladi je novom biljkom i zemljicom ušuškaj. Ja ću svakome od vas svu moju ljepotu dati, samo i ti meni tu ljepotu vrati. Ostani, zašto si to bacio? Zato što nema kante u blizini. Ali znaš koliko to zagađuje naš okoliš? Ne. E pa trebao bi znati. I ne znaš kolike posljedice to donosi našoj planeti Zemlji. Kolike? Ugrožava okoliš i Zemlja će se razboljeti. Znao si. Hvala ti što si mi to rekao. Drugi put. Sad si ispravljam svoju pogrešku i naš okoliš je manje zagađen. Idemo. Recikliraj. Štedi vodu. Koristi se prirodnim materijalima. Štedi električnu energiju. Koristi se javnim prijevozom ili šetaj. Isključi punjač iz utičnice te plastične vrećice zamijeni platnenima. Sakupljaj čepove. Budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu. Čisti okoliš. Što će biti s našom zemljom, ovisi o tome što ćemo učiniti s onim što su nam drugi ostavili. Brini za životinje. Sakupljaj plastičnu ambalažu, te kada je to moguće, odjeću umjesto bacanja pokloni nekome. Kako bi smanjio globalno zagrijavanje, kod kuće nemoj grijati, već se obuci toplije.